Drugi savjet kojeg želim večeras da vam spomenem jeste šta je to za čovjeka muslimana najbitnija i najskuplja stvar u njegovom dunjalučkom životu. Svakako, imetak je bitan, zdravlje je bitno, ugled je bitan i tako dalje. Ali, bez obzira, najskuplja stvar koju čovjek može posjedovati na dunjaluku jeste njegov iman, njegovo vjerovanje. Žalosno je što velik broj ljudi rađa se u islamu od oca muslimana, od žene, majke muslimanke. Ali nisu svjesni da u svojim rukama, samom činjenicom da su se rodili u islamu, imaju jedan veliki dijamant, jednu ogromnu vrijednost. Allah ih je počastio da su već stali na put koji vodi uspjehu ka ahiretu. Pa je velika stvar to što nas je uzvišeni Allah u ovoj dalekoj, dalekoj Bosni, daleko od Mekke, daleko od Medine, počastio imanom da vjerujemo u Allaha, da vjerujemo u poslanika, da slijedimo poslanika, da volimo poslanika, vjerujemo u Kur'an, živimo po Kur'anu, učimo Kur'an, obavljamo namaz, postimo mjesec Ramazana, ostavljamo harame, činimo ono što nam je naređeno. Koliko sam vidio ljudi svojim očima dok sam živio u arapskom svijetu, iako su geografski mnogo blizu Mekke i Medine, ali nema upute. Ljudi ne klanjaju, ljudi ne vjeruju, a nas uzvišeni Allah te barake wa ta'ala u ovoj dalekoj Bosni počastio sa imanom, počastio nas sa vjerom islamom. Pa braćo moja draga i cijene sestre, kada nam dođu teški momenti, kada dođu iskušenja koja su nagovještena, kada nam dođu teški momenti, sjetite se da mi imamo nešto što je najvrijednije na svijetu. Dva rekijata, kaže Allahu poslanik alejhi salatu vesselam, dva rekijata sabahskih sunneta. Vrijedniji su od cijelog dunjalka onoga što je na njemu. A zamislite koliko je vrijedan islam. Koliko su vrijedne riječi la ilaha illallah Muhammedur Rasulullah. Kao što je došlo u vjerodostojnom hadisu, Allahu poslanik kaže, kada se dođe na sudnji dan, donijeće se čovjeku 99 njegovih registara u kojima je zapisano ono što je on činio i radio. Dužina tog jednog registra je onoliko koliko mogu vidjeti njegove oči. Ali pa će se čovjek ustrašiti, pripasti, pa će mu kazati, znači oni koji ga budu obračunavali, ali imaš ti kod nas jedno veliko dobro djelo, imaš ti la ilaha illallah, nema Boga osim Allaha, ti si živio po tome, ti si radio po tome, pa će staviti tu karticu na kojoj piše iskreno izgovoreno la ilaha illallah, pa će staviti na drugu stranu Terezije vage, pa će prevagnuti ostala dobra djela. Pa je najbitnija stvar u našem životu la ilaha illallah, Muhammedur Rasulullah, nema Boga koji zaslužuje da mu se robuje i ibadeti čine osim uzvišeni Allah. I Muhammed alejhi selam je Allahov rob i njegov poslanik, posljednji poslanik kojeg je uzvišeni Allah poslao u čovječanstvu. Nakon njega nema poslanika. Njegova poslanica Kur'an derogirala je sve druge poslanice i on je poslan cijelom čovječanstvu za razliku od drugih poslanika koji su bili slati samo svojim selima ili mjestima ili svojim narodima. Zato, braću moja draga, treba da znamo da je to najbitnija stvar i moramo je paziti. Pogledajte kako čovjek kada ima auto pazi, ide zima, da naspe antifriz, gleda ima li ulja, pali li se kakva lampica, zašto? Kako mu ne daj Bože, ne bi se pokvarilo auto. Isto tako moramo paziti na svoj iman. Iman raste, iman opada, iman može opasti, može oslabiti toliko da bukvalno, znači, insana ne sprečava ni od kakvih grijeha, čak šta više. Insan može uraditi određena djela
koja se zovu djela koja izvode iz islama i imana, koja anuliraju njegov iman. Nažalost, mi živimo u sredini i vremenu kada ljudi misle ja se rodio musliman, babo musliman, dedo musliman, majka muslimanka, apsolutno ja moram završiti ovaj dunjalučki život kao musliman. Pa ljudi psuju Allaha, ljudi varaju, ljudi idu kod sihribaza i tako dalje. Ljudi čine djela koja ih izvode iz islama. Pa se moramo paziti, moramo čuvati tu svoju žeravicu imana i ne dopustiti u ovim teškim vremenima, ne daj Bože, da se ta naša žeravica imana ugasi.